Pogledajmo sada par primjera gdje ćemo vidjeti kako se koriste funkcije za agregaciju u kombinaciji sa GroupBy i sa top klauzulom. Prvi primjer se vrši nad bazom Northwind tabela Order Details. Ovaj naš upit ovdje bi trebao da prikaže prvih pet narudžbi iz tabele Order Details. Međutim, sada se postavlja pitanje šta je kriterij za prvih pet? Je bi to prvih pet po broju ID-a, prvi pet po produkt ID-u, prvi pet po kvantiteti i količini ili po nekom sasvim drugom kriteriju. Kombinacija sa order by nam daje tih prvi pet. Pogledajmo ovaj upit kada ga izvršimo bez order by. Primjećite da smo dobili prvih pet zapisa, ali ne znamo koji je kriterij. U ovoj situaciji, ako pogledamo, vidjet ćemo da je to order ID. Znači, jednostavno je uzeo po redu kako dolaze order ID i poredao je prvih pet. Međutim, naš upit bi trebao da izbaci prvih pet top količina, znači onih narudžbi gdje su ostvarene najveće količine prodaje. Da bi to uspjelo uraditi, prvo moramo uzeti kolonu quantity i da je okrenemo descending. Znači da poredamo od najveće količine ka najmanjoj količini. I tek onda ćemo raditi top 5. Evo primjera kako radi u toj opciji. Evo ih. Znači prvi pet količina na osnovu quantity-a. Drugi primjer nam koristi opciju with ties. Rekli smo da with ties gleda zadnji podatak iz atributa po kojem se radi top i ako ima ih još iza top limita, uključuje i njih. U ovoj situaciji, ako postoji nakon petog, znači top 5 je peti, ako postoji još količina sa 120, vitais bih trebao da uključi. Pogledajmo. Da, znači dobili smo isto 5, dobili smo 10 zapisa. Iako je top 5, vitais uključuje dodatne ako se nalaze u tom kriteriju. Nakon komande top krećemo na prvi upit sa agregacijom. Rekli smo da su funkcije za agregaciju funkcije koje na osnovu nekih podataka vrše određene analize, sumiranja, prosjeke i ostale stvari. Evo primjera koji će iz tabele Products, također baza Northwind, da uradi agregaciju, to jest primijeni funkciju Average nad kolonom Unit Price. Zapamtite da je proizvod, odnosno produkt agregacije, uvijek samo jedna kolona. Znači, ako radite average nad milion zapisa, dobit ćete samo jedan zapis. Ako radimo sum na milion zapisa, dobit ćemo uvijek samo jedan zapis. I to je vrlo važno da se razumije primjena GroupBy komandi u cijeloj priči oko funkcija za agregaciju. Sljedeći primjer je malo, da kažemo, komplikovaniji. Koristi bazu AdventureWorks i koristi dvije funkcije za agregaciju. Prvo radimo average nad koloni vacation hours, gdje treba da vidimo koliki je prosjek koliko radnici provode u prosjeku vremena na odmoru. Nakon toga radimo sumiranje sick leave hours koja nam govori koliko su radnici ukupno proveli sati na bolovanju. I to sve iz employee tabele i human resource schema. Ograničili smo tako da nam prikaže samo one podatke, samo za one zaposlenike koji spadaju u vice president i određene kategorije koje se uklapaju u taj naziv. Kad pokrenemo komandu, vidjet ćemo da smo dobili 25 i 97. Idemo dalje. Sljedeća komanda jednostavno prebrojava broj zapisa u tabeli employees. Inače, count zvijezda je vrlo zahvalna komanda, jer na vrlo brz način možete da uvidjete stanje sa brojem rekorda u nekoj tabeli. Opasno je raditi open table na sistemu na kojem ne znate kakva je situacija, koji je broj tabela i broj zapisa, pogotovo ako se radi o produkciji. Tako da bi jedan open table mogao da relativno uspori server ako se radi o velikoj količini. Count zvijezda jednostavno putem indeksa prebroji broj zapisa i vrlo brzo prikaže to stanje na izlazu. Funkcije za agregaciju često ignorišu null kao vrijednost i funkcija count je jedna od situacija kad ćemo vidjeti kada ignoriše, a kada ne ignoriše. U kombinaciji count zvijezda prebrojavaju se rekordi. Bez obzira da li u rekordima postoji nekih atributa, to je podataka gdje su nepoznate vrijednosti. Ako pogledamo count reports to, ova komanda prebrojava zapise koji se nalaze u prebrojava podatke koje se nalaze u tar kolone reportstu. Primjećujete da je broj zapisa
ovdje 8. To znači da jedan od podataka u ovoj koloni nema vrijednost i jednostavno count ga nije uračunao u total. E sada se postavlja pitanje, ako nekada želimo da računamo nul vrijednost u nekoj kombinaciji sa funkcijama za agregaciju, preskakanje nula može da predstavlja problem. Evo primjera na tabelom product bazi AdventureWorks. U ovoj situaciji mi radimo prosjek kolone težina. Međutim, zasigurno znamo da u ovoj koloni postoji veliki broj zapisa koji su nul, to jest nepoznati. Međutim, kada radimo prosjek, taj broj podataka koji neće ući u prosjek bi mogli da prikažu, ne kažem, nerealne vrijednosti. Mi sada želimo da mjesta koja su nul, to jest nepoznata, da je funkcija računa kao da su nula. Znači, u toj situaciji ćemo koristiti ugrađenu funkciju iz nul. Iz nul radi tako što kažemo prvo nad kojom se kolonom izvršava i onda kažemo replacement value, znači koju će vrijednost ubaciti ako nađe nul na tom mjestu. Pogledajte, execute i dodat ćemo da je prosječna težina 30. A sada pogledamo tu istu komandu, ali bez iz nul parametra. Znači, broj težina je prosjek, znači puno veći nego u odnosu na prethodnu veličinu. Znači, zapamtite da je iz nul jako korisna funkcija kada želite da računate nul vrijednost u nekim kalkulacijama i da je nul zamijenite sa nekom vrijednošću koja vam odgovara u kalkulaciji. Sljedeći primjer već uključuje group by, to jest kada želimo da, evo primjera koji treba da nam prikaže ukupnu količinu prodaje za određeni proizvod iz tabele order details. Kada pokrenemo opet, dobit ćemo sljedeću situaciju. E sada, zašto smo koristili group by ovdje? Group by u ovoj situaciji za svaki proizvod, znači uzima svaki proizvod, product ID iz tabele order details, uzima po jednog predstavnika i radi sumu količina gdje god se nalazi taj produkt u viru neke narudžbe. Having je jako koristan filter koji ćemo koristiti kada želimo koristiti agregaciju kao uslov pretrage. Recimo u ovoj situaciji želimo da izbacimo samo one narudžbe gdje je količina prodaje veća od 1200. Ver se ne može koristiti ovdje zbog toga što sumiranje kvantiti kolonije nastaje u runtime. A u veru se ne može koristiti funkcija za agregaciju. Zbog toga postoji having klauzula u koju možemo ugraditi i staviti agregaciju u bilo kojem obliku. Evo primjera kako to funkcionira.